Pitanje. Kako se nositi sa osobama koje se sramote pred drugim ljudima? Pita Stand of Fighter. Pomalo čudno pitanje kako se odnositi sa osobom. Znači, druga osoba se stidi pred trećima, a vi ste tu u toj priči neko ko posmatra to i sad kako se odnositi prema toj drugoj osobi. Ha. Prvenstveno, tako što ćete dati do znanja toj osobi da bar pred vama ne treba da se stidi u smislu Ej, sve ok, ništa ti neću uzeti za zlo, neću te ismijavati, neću ti se rugati možeš predamno da budeš to što jesi sve u redu, neću suditi o tebi. Dakle, to je odnos prema osobama koje se stide pred vama ili pred trećima da prosto te osobe koje se stide u vas imaju povjerenje, steknu povjerenje da im se ništa loše neće desiti ako se pred vama ispoljavaju ono što oni zaista jesu.